Poštovani prijatelji, evo emitujemo još nešto sa našega područja i za naše lijepe Posavine. Naravno, gledate nas na kanalu Posavina u srcu, a mi ćemo se potruditi da uvijek nešto pošaljemo vama koji nas slušate i gledate. Ovaj puta je to jedno izvorno narodno sijelo koje smo imali u etnoselu Zelen Gaj prije par mjeseci, pa uživajte u nastavku našega serijala. S poštovanjem, vaš urednik i voditelj Baruša. Živjeli. Prijatelji, ljubitelji izvorne i narodne pjesme, dobro vam večer i dobrodošli na treće izvorno narodno sijelo. Eto, ja kažem sa Barušom, ali ipak bolje volim reći sa Mrkuljom. Još jednom se ispričavam svima vama što se tiče mjesta stolica. Pa znate, lako je smjestiti dva gosta, ali ipak nas ovdje ima, a vidim da je red još do ceste. Neću sada uveličavati, ali nekih 500-600 možda da bude i više. Ali nema veze, ja to uvijek volim ponoviti, gdje nije tjesno, nije ni bijesno. Nadam se da ćete nas razumjeti i mene, osobno moju Mrkulju, naravno, i naravno vlasnike i konobare ovoga ovdje prostora u Zelen Gaju. A meni preostaje da se zahvalim prvo svima vama na odazivu, na rezervaciji, na svemu onome. Da ne zamjerite ako bude nekih sitnica, nekih pogreški. Hvala svima koji su došli i ovdje iz okruženja, ali i iz daljine. A niste došli žaba. Došli ste da uživate u izvornoj i narodnoj pjesmi. A tu je moj obraz zaista čist, jer tu su oni koje smo i najavljivali. Tu su naša braća Domić, zamolit ću vas sve i vamo, i desno i lijevo, jedan veliki pljesak za braću Domić. Tu su i dalje braća, ovaj puta braća Vidović, koji su također, evo, smogli snage i dobre pjesme će nam podariti večeras. Osim braće Vidović, tu je naravno izvorno Blago, pozdravimo i moga prijatelja Josipa i Gavrana. Gavranu je izgleda od svih ovih ovdje muzičara najlakše. Ja kažem, ja sam se oženio iz skromne obitelji, a Gavran imao tu nesreću, oženio se iz bogate, pa ne zna da podijeli ono što ima i sa nama koji nemamo. Ali neka nam je živ i zdrav i on i njegova ženica i njegova dječica i cijela obitelj. Naravno, tu su i moji prijatelji Admirovi Agbabi. Ajmo, pozdravimo i našeg Admira koji svaki dan pjeva. Eto, da ne bude ono, kaže, zadnji se mačići u vodu bacaju, nisu zadnji, naravno, tu je naša lijepa Jagoda i moj veliki prijatelj Mile. Jagoda i Mile su također nazečni. Pozdravimo i njih! E sada, ja sam se već do sada umorio i to lijepo, i sinoć sam radio, baš znaju to i Vidovići i svi gore negdje u šeru, ali dobro, ko radi ne boji se gladi, jer ja neću dozvoliti da mene moja ruža financira i radi, ja to hoću sa svojim prstima da preživljavam. Međutim, ja radim i na ovaj način. Evo, meni je iskreno drago da svi volite, slušate i gledate radio i televiziju Valentino, kuću koja je daleko, daleko, eto, najslušanija i najgledanija, ne samo na ovim prostorima, nego i u dijaspori. Zato vam se svima od srca u ime moje radio i televizije, mojih djelatnika i cijelog kolektiva zahvaljujem. A to je medijski centar koji, eto, podržava svoga Barušu u radu, ali ne samo Barušu, nego i moju Mrkulju. Hoću da vam pozdravite moju Mrkulju, a čućemo što je to ona večeras pripremila na novom repertoaru. Naravno, rekao sam, bit će tu narodne pjesme. Moja Nora, moja Mrkulja, ona pjeva, eto, sa mnom. Nikad nije pjevala izvorne, sa mnom mora, jer ja to krećim na vrijeme. I izvorne i narodne, naravno, tu je i Željko Vidović, koga ćemo također uživati onako u njegovoj izvedbi kako to samo on zna. Još jednom, što drugo reći, zahvalit ću se naravno i našim sviračima, klavijaturisti od moga Admira.
Admira, prijatelja, kolege, ali i naravno našem Ilici i našem Antunu Domiću, jer oni će večeras podnijeti najveći teret. Ima tu i naš Ivo Jurković, ako bude trebalo pomoći. Ima tu još dosta. Moj Sadbo, prijatelj Šargijaš. Svakako, a ne mogu da se ne zahvalim jednoj legendi, živućoj legendi, na dolasku, na obrazu. Nadam se da će doći Boško Gljinković i Paćo Šoruka. Obećali su, ali evo, zato je tu Marko Begić. Molim vas, jedan veliki pljesak za Marka Begić. Da ne bude da sam vas desno ovdje zapostavio, nisam. Ja vas volim ovdje više jer ovdje ima lijepih žena, kako vidim. Pa ću ja doći na vašu desnu stranu, ali ipak lijeva je strana, lijeva strana. Ajmo za početak, Toni, Ilica, ajmo jedno kolo u izvorno narodnom sjelu, danas ovdje u Zelengaju. Živjeli! Stolova i ovdje iz sredbine, ko voli da poigra.